Sad ne mojete pogrešno protumačiti. Sad se moglo, jer su ove što su brale kumane, znači pokojne su. To je ova strana, ova. Ovo je već, znači, ovo je staro. Ovo se ruši, ja sam se s čovjekom dogovorio, znači radit ako će se raditi puno da se ovo sruši, da bi ja mogu, znači, obraditi kako treba, jer ovo je stvarno kritično i za zdravu čovjek, kad ne mogu za čovjeka koji je na problemu da se hoda. Evo šta je? Uzadnira kako su nastavili. Evo, možda. Ovo, znači, moramo s ove strane, da ne idemo. Da se ne idemo. Evo vidite kako je ovo, znači za mene je katastrofa. Katastrofa. Što ne možeš izvući iz reče? Uvijek mora neće ja pomoći. Bidu da je tu za zicu. I ovo je sve ravno terena. Sad je ravno. Hvala vam, nije pa. Vrijedan. Antači. Da, Boris. Nije se predao. Treba se boriti. Nije se predao. Treba se boriti. Bez obzira kakav čovjek, znači, validite timo ili s čime se godio na... Kad se pomiri čovjek, znači da je to tako, bolje će opstati sve. Inače, onaj ko se ne pomiri, u kratkom roku digne ruku na nas. A to je žalosno u današnje vrijeme, znači da se to dešava. Poštovani čitatelji i gledatelji portala Dnevno 2, nalazimo se ovdje u selu Jare, općina Široki Brijeg. Nalazimo se ispred obiteljske kuće Ivana Primorca, člana udruge Utjeha iz Knešpolja u Širokom Brijegu, udruga koja skrbi za osobe s invaliditetom, s posebnim potrebama. Danas ovdje u posjeti potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine, gospodin Svetozar Pudarić, kojeg na ovaj način pozdravljamo i evo za sam uvod može jedna vaša izjava, gospodine Pudariću, vezano za povod današnjeg dolaska u selo Jare u općinu Široki Brijeg. Povod je vrlo jednostavan. Želim da podržim na svaki način i Ivana i udrugu Utjeha sa Širokog Brijega da uključe one osobe koje mi, koji se usuđujemo nazivati se zdravi, vrlo često smatramo nedostojnim ili neprilagođenim za normalno življenje. Šta god to znači. Ja mislim da bez obzira na fizičke hendikepe i na tijelom i na psihičke svaki čovjek zaslužuje da dobije priliku da nađe svoje mjesto u društvu. I svi smo mi jednako vrijedni dok ne dokažemo sami gdje pripadamo i gdje spadamo. Da nam neko izvana to određuje, to je, nadam se, pripada prošlosti i to ovakve udruge, ovakve, kao što je Utjeha i ovakvi ljudi kao što je Ivan, pokazuju i dokazuju da se tog načina razmišljanja moramo određiti. Ja sam došao ovdje i da kažem i da dijelom i pripomognem se jednim manjim paketom osnovnih potrepština, ali mislim da mnogo značajnije i mnogo važnije
od toga te jednokratne pomoći, jer ni Ivan, ni ljudi slični Ivanu, ne traže da im se pomaže, da im se daje. Oni ne traže milosti, oni traže svoje mjesto u društvu. I mi smo dužni da to sve. Koliko je tu stvarne mogućnosti, koliko se ovakvim ljudima može osigurati to? Pa gledajte, ako ne pokušavate, ako ništa ne radite, ako se ne angažujete, onda nećete ništa uraditi ni za te ljude. Onda ni oni sami neće biti u prilici za sebe da uradite. Koliko možemo učiniti, mislim da već sad pokazujemo koliko smo učinili u odnosu na stanje koje je zatečeno prije 20-ak i više godina. Znači, može se dosta uraditi. Da li je ovo dovoljno? Nije. Treba i dalje raditi, treba razbijati te predrasude. Jer znate, iza rata odmah, ja sam iz Sarajeva i u Sarajevu je veliki broj ljudi koji su pretrpili različite psihičke i fizičke traume za vrijeme rata. Kao civili, dio njih i kao vojnici. Vi ste na ulicama Sarajeva mogli vidjeti manje ljudi sa fizičkim oštećenjem nego na ulici jednog malog gradića na zapadu. Ne zato što ih ima manje, ima ih sigurno puno više, nego zato što je tada, još tada bila u glavama ljudi potreba ili smatralo se da ti ljudi moraju biti malo sklonjeni, da nije njihovo da budu vani. I ako izađu van, nema ni prilagođene, ni pristupe nekim javnim ustanovama, niti kretanje kroz grad. I u međuvremenu se dosta toga promijenilo. U međuvremenu ta vrsta odbojnosti, neću još da je nestala. Nažalost, još uvijek traje onaj plod višedecenijske, višegeneracijskog i višedecenijskog načina razmišljanja iz nekih prošlih vremena, ali je razmišljana, ali je dijelom izmijenjena. Na kraju svak od nas danas u svojoj familiji ima čovjeka koji je nešto drugačiji od većine. I polazeći od toga, mi danas drugačije razmišljamo nego što razmišljaju naši pradjedovi ili prabake ili djedovi i bake. Da. Evo da pitamo Ivana, Ivana sigurno raduje današnji dolazak, ipak potpredsjednik Federacije, tu je vratio goste. Znači, prim potpredsjednika Federacije u svoj dom, znači i da vidi kako je u mene, znači okolina, da osoba s invaliditetom, kakav je pristup, znači stvarno ovo svaka čast, mislim, što je došao, što je se odazvao pozivu. I onaj, ne znam, stvarno ne znam šta da kažem, stvarno sam, Vidimo, Ivan je iskreno zganut. Evo, ja vam zahvaljujem još jednom i nadam se da će se ova suradnja nastaviti, da će se naći neki novi modeli, ono što se kaže, pomoći osoba s invaliditetima i ovdje u Širokom Brijegu i općenito u Federaciji u Bosni i Hercegovini. Evo, gospodine Pudarić. Ja ću samo još jednu reć. Moj dolazak, s obzirom na moje ovlaštenja i mogućnosti, je ograničen. Nadam se, može se čak nazvati simbolični, ali se nadam da će ovakav pristup jednog potpredsjednika Federacije, nadam se da će se tome priključiti i drugi i da će oni koji odlučuju, koji imaju stvarnu moć da utiču svojim, po onome što im je zakon dao, svojim odnosom, svojim potpisom, slijediti ovaj primjer i ako ništa biti dijelom postiđen što nisu prije i oni to. Da, evo, mi ovim putem ujedno pozivamo i ostale istaknute političke dužnosnike u Bosni i Hercegovini, u Federaciji Bosne i Hercegovine, prije svega da slijede primjer gospodina Pudarića, jer ovakvih primjera ovom našem društvu svakako treba u što većem broju.